način biti zdrav mog pacijenta. Poštovat ću tajne onog ko mi se poveri. Održavat ću svim svojim silama čast i plemenite tradicije mog poziva. Moje kolege bit će mi sestre i braća. U vršenju dužnosti prema pacijentu neće na mene utjecati nikakvi obziri vjere i nacionalnosti. Rase, etničke i političke pripadnosti. Apsolutno ću poštivati ljudski život od samog začetka. Ni pod prijetnjom neću dopustiti da se iskoriste moja medicinska znanja. Suprotno zakonima humanosti. Ovo obećavam svečano, slobodno, pozivajući